Dobro večer, gledate Dnevnik televizije Herceg Bosne. Između ostalog, večeras donosimo. Završen prvi dan glasanja za Sabor Republike Hrvatske u 11. izbornoj jedinici. Naše kamere bile u Mostaru, Vitezu i Orašju. Hrvatski premijer Andrej Plenković otvorio 25. međunarodni sajam gospodarstva u Mostaru. Na Mostarskom sajmu okupio se veliki broj domaćih i stranih dužnosnika, poslane i političke poruke. Obilježena 31. obljetnica zločina nad Hrvatima u Trusini. Zrinski protiv Sloge sutra traži pobjedu koja bi ga odvela u drugo uzastopno finale nogometnog kupa BiH. Hrvatski državljani koji žive izvan Hrvatske, a imaju pravo glasa na parlamentarnim izborima, danas i sutra, 16. i 17. travnja, glasaju za zastupnike u Hrvatskom saboru. Kako je protekao prvi izborni dan, zna kolega Goran Kutle, koji se nalazi u kampusu Sveučilišta u Mostaru, gdje se nalaze biračka mjesta. Gorane, kakva je situacija? Jesu li birališta zatvorena? Pozdrav Damire i pozdrav svim našim gledateljima. Evo, birališta su zatvorena u 19 sati, otvorena su jutros uredno u 7 sati, a kako nam je potvrdio veleposlanik Republike Hrvatske u Bosni i Hercegovini, gospodin Ivan Sabolić, cijeli izborni dan protekao je u najboljem mogućem redu, bez ikakvih poteškoća i zastoja. U prvi dan, dakle, u ovoj 11. izbornoj jedinici biraju se tri zastupnika za Hrvatski sabor. Dakle, službeno se kandidiralo 8 listi prema podacima Državnog izbornog povjerenstva Republike Hrvatske. Unatoč što su ovi izbori dosta specifični, održavaju se usred tjedna, dakle radnim danom, očekuje se kako će izlaznost birača biti na razini prethodnih godina, a podsjetimo kako je prije 4 godine ukupno u cijeloj 11. izbornoj jedinici, koja uključuje i Bosnu i Hercegovini i inozemstvo, izašlo nešto manje od 27.000 birača, od čega 21.000 birača u Bosni i Hercegovini. Ove godine aktivno je registrirano 222.300 birača u cijeloj 11. izbornoj jedinici, dakle birača koji nemaju prebivalište u Republici Hrvatskoj, a osigurano je 110 biračkih mjesta u 41. državi, od čega najviše otpada na Bosnu i Hercegovinu, da kako tu su 43 biračka mjesta. Preko 100.000 birača u Bosni i Hercegovini moglo je danas, a može i sutra, glasovati u 7 gradova, dakle i to u Mostaru, u Livnu, u Vitezu, Sarajevu, Banjoj Luci, Tuzli, a od ove godine novost je i mogućnost glasovanja u Orašju. Sada pogledajmo kako je protekao prvi izborni dan u Mostaru, gdje će zasigurno izaći i najveći broj birača, a među njima je danas bio i predsjednik HDZ-a i HNS-a Draga Čović. Dakle, pogledajmo prilog. U Mostaru je najviše biračkih mjesta u Bosni i Hercegovini, njih 22. Sva su otvorena jutros u 7 sati, kako je i predviđeno. Službenih podataka o izlaznosti nema, no ako je suditi po onome što se moglo vidjeti, ona je velika. Kako izborna šutnja, ja ću kazati ovako, da sam s radošću glasovao, zna se je li kako, i veselim se da se nastavi kontinuitet vlade gospodina Plenkovića, koji 8 godina napravio izuzetan iskorak i dao šansu i Bosni i Hercegovini, pa i hrvatskom narodu u Bosni i Hercegovini, prije svega na našem europskom putu, jedne unutarnje stabilnosti, obzirom da je danas imamo vrijeme potpunih iskušenja u svakom smislu riječi. Ja sam siguran da ćemo mi to na pravi način odgovoriti, tako da evo, želimo da ovi izbori prođu u Bosni i Hercegovini na primjeren način kako je to ovdje. Mislim da će danas biti izuzetno dobar dan, jedan dobar motiv da svi koji smo planirali dođemo ovdje, a Hrvatska demokratska zajednica i svi prijatelji oko nas, simpatizeri, siguran sam da će prepoznati ono što je gospodin Plenković radio proteklih 8 godina. Biračima ni to što je radni dan nije bila prepreka za izlazak. Za one koji su htjeli glasati, prepreka nisu bile ni bolest ni godine.
ovako. 97 je godina. Evo, 97, na zdravlje. Iz Remeja sam došao i to. Evo, zašto ste došli? Zašto glasamo? Zašto glasate? Evo, ne za koju stranku, nego zašto? Što mislite, može li se nešto promijeniti? Hoće li biti bolje? Kakva su vam očekivanja? Ja mislim da je nama dobro. Ozbiljno? Ozbiljno. Kako? Zašto? Pa, zato što je dobro. Uvijek kukamo, ali uvijek imamo. To izlazim svaki put. Nikad nisam propustila. I u klip sam bila dolazila. Biće bolje. Zašto moramo se nadati da će biti bolje. Zašto izlazite na izbore Hrvatske? To nam je obaveza. I što očekujete? U kom smislu? U kojem segmentu da će biti bolje? Pa općenito. Mora se popraviti život. Ne može više lošije biti od ovoga. Samo bolje. Nisu mi dobro očekivanje. Zašto? Prljava je bila kampanja. Loše se svi ponašali. Ne znam, u dilemi sam za koga ću glasiti. Očekujemo dobru izlaznost. I nadamo se da će sve proteći u najboljem redu. Za Hrvate u Bosni i Hercegovini, ali i za... Za Hrvate u Bosni i Hercegovini. Nadamo se da će se malo popraviti politika prema Hrvatima u Bosni i Hercegovini, iako i sad bilo dobro. Naravno, biračka mjesta na kampusu Sveučilišta u Mostaru, točnije na Filozofskom i Ekonomskom fakultetu, otvorena su i sutra od 7 do 19 sati. Organizacija je dobra, tako da ni oni kojima će to biti prvi posjet ovim visokoškolskim ustanovama neće imati problema pronaći glasačko mjesto i ostvariti svoje biračko pravo. Dodajmo kako se sutra službeno održavaju i izbori u Republici Hrvatskoj, dakle birači u Republici Hrvatskoj, njih preko 3,5 milijuna, moći će birati svoje zastupnike u 10 izbornih jedinica po 14 zastupnika i još se bira 8 zastupnika nacionalnih manjina. Ako pridodamo tome i ova 3 zastupnika iz 11 izborne jedinice, to je ukupno 151 zastupnik u Hrvatskom saboru. Dakle, a za formiranje vlade potrebno je podrška od 76 ruku, što je natpolovična većina. Što se tiče 11 izborne jedinice, dodajmo još kako će birači u Bosni i Hercegovini, kako smo čuli u uvodnom prilogu, moći glasovati i sutra, dakle uz predočen vrijedeću putovnicu ili osobnu iskaznicu Republike Hrvatske, lako su podnijeli zahtjev za istu, također od 7 do 19 sati, a uz listu za koju odluče dati svoj glas, mogu dati jedan preferencijalni glas jednom kandidatu sa te liste, dakle ne više njih kao što je slučaj u Bosni i Hercegovini, nego samo jednom kandidatu. Toliko od nas. Damire, vraćamo se tebi u studiju. Gorane, hvala ti na ovim iscrpnim informacijama. O izborima ćemo govoriti ponovo kasnije u Dnevniku. Kao što ste već čuli, naše kamere bile su i na biračkim mjestima u Vitezu i Orašju. Još je jedan događaj obilježio današnji dan. Naravno, to je svečano otvaranje 25. Međunarodnog sajma gospodarstva u Mostaru. Ovogodišnja zemlja partner je Republika Hrvatska, s kojom je trgovinska razmjena naše zemlje u protekloj godini bila nešto manja od 4 milijarde eura. To dovoljno govori o važnosti suradnje svake vrste dviju zemalja, što je naglasio i hrvatski premijer Andrej Plenković, otvarajući po mnogima najznačajniju gospodarsku manifestaciju na ovim prostorima – Mostarski sajam. Bosna i Hercegovina je među prvih 5 izvoznih tržišta za hrvatsko gospodarstvo. Druga ste zemlja u koju hrvatske kompanije ulažu. Isprepletenost i povezanost naše dvije zemlje i geografska je takva da nema praktički važnog prometnog pravca, a da nije vezan za Hrvatsku i Bosnu i Hercegovinu. I s te strane želim da se što prije definiraju i preostali dijelovi radova na koridoru 5C koji će od Budimpešte prema Osijeka, preko Osijeka pa do Ploča, naravno kroz Bosnu i Hercegovinu, povezati naše dvije zemlje, ali i cijeli taj europski pravac.
Mostarski sajam svake godine privuče veliki broj i izlagača, ali i posjetitelja. Postao je prepoznatljiv simbol Mostara i Hercegovine i jedan od pokretača gospodarskog razvoja. Poručeno je sa sajma koji se održava u trenutku, kazano je, kada je Bosna i Hercegovina od Europske unije dobila zeleno svjetlo za otvaranje pristupnih pregovora. Napose smo počašćeni što je ovaj jubiler za zemlju partner imamo Republiku Hrvatsku. Nama susjednu i prijateljsku državu koja je od početaka sajma u Mostaru i Hercegovini naš najpouzdaniji partner. Također, upravo su mnoge tvrtke iz Republike Hrvatske ulazak na bosansko-hercegovačko tržište trasirale na ovoj izložbi. Na tom putu svakako očekujemo pomoć prijatelja, napose onih koji imaju iskustva i znanja. Ovogodišnja zemlja partner sajma je Republika Hrvatska i hvala našem dragom dokazanom prijatelju premijeru Republike Hrvatske gospodinu Andreju Plenkoviću što je danas ovdje sa nama. Svojim dolaskom još jedan put svjedoči i potvrđuje da Bosna i Hercegovina nema većeg zagovaratelja od Republike Hrvatske na putu u Europsku uniju. Vrlo važan segment turističkog i gospodarskog razvoja je i nova zračna linija Mostar-Beograd, kojom je jučer stigao i srbijanski predsjednik Aleksandar Vučić. To je još jedan korak u jačanju gospodarske suradnje između Srbije i Bosne i Hercegovine. Uveren da u narednom periodu možemo mnogo toga zajednički da izgradimo i pozivam sve kompanije iz Srbije da blisko sarađuju sa kompanijama iz Bosne i Hercegovine, oba entiteta, da blisko sarađuju sa Hrvatskom, da nastavimo da radimo, da uvećavamo našu trgovinsku razmjenu, jer to može da ide na korist samo jednima i drugima. Za predsjedateljicu Vijeća ministara BiH Borjanu Krišto, Mostarski sajam gospodarstva je brend i snažni pokretač, kako ekonomskog razvoja Mostara, tako cijele Bosne i Hercegovine, pa i regije. Kroz partnerstvo sa susjednim, ali i sa drugim zemljama svjedočili smo o njegovom rastu. Danas možemo kazati da je svaka godina doista bila korak naprijed u promicanju poduzetništva, otvaranju novih poslovnih prilika i naravno jačanju naših gospodarskih veza. U sljedećih 5 sajamskih dana bit će upriličeno mnoštvo korisnih poslovnih i stručnih konferencija, tematskih skupova, okruglih stolova i niz drugih značajnih zbivanja, koji će pomoći ne samo u predstavljanju pojedinih gospodarskih grana, nego i uspješnom poslovnom povezivanju tvrtki. Sajam ostaje otvoren do subote 20. travnja. Nakon službenog otvaranja, dužnosnici su krenuli u obilazak sajma. Poslane su i određene političke poruke, koje zna kolega Tihomir Šutalo. Sajam je proglašen otvorenim, a svatko je krenuo na svoju stranu. Plenković u obilazak hrvatskih izlagača uz pratnju Dragana Čovića. A Vučić je obilazio srbijanske izlagače u spratnju Milorada Dodika. Plenković nije želio davati izjave poštujući tako izbornu šutnju koja vlada u Republici Hrvatskoj. Gospodin Plenković, može pitanje? S druge pak strane, Vučić je komentirao brojne teme. Novinare najviše zanimao njegov stav o najavi kako će Ujedinjenim narodima biti usvojena rezolucija o genocidu u Srebrenici. Utvrđeno je da Srbija ni na koji način nije odgovorna za genocid. Dakle, tek toliko da imate u vidu i nemojte da obmanjujete narod, kao što obmanjujete narod u Sarajevu da sam nosio snajper, da sam u nekoga pucao, ma nemojte da me prekidate. Problem je u tome što izmišljate stavno. U tome je problem. Što ne možete se držite činjenica. Što vi u Sarajevu morate da izmislite nešto. I što polazite, a da vi počnete da vi mene saslušate. Dodik je najavio kako usvajanje takve rezolucije vodi ka proglašenju samostalnosti Republike Srpske. Naravno, treba očuvati mir. A ukoliko se to nešto usvoji, onda je jedino moguće da se mirno raziđemo u Bosni i Hercegovini, ali mi ne želimo da živimo sa narodom koji pokušava da srpskom narodu stavi tako sramnu etiketu koju uopšte ne zaslužuje. Prvo, genocid se nije desio. Da se desio, ne bi toliko forsirali tu stalnu priču iznova. A onda pokušavaju da iskoriste jedan trenutak u svijetu koji oni koji peru svoju istoriju ili savjest, oni pokušavaju da o Srebrenici sad naprave mit, a ona to nije.
Predsjednik federacije Nermin Nikšić smiruje tenzije te smatra kako se trebamo okrenuti budućnosti. Nažalost, mi kad krenemo prema budućnosti, kad napravimo neke fine stvari, kad nam se desi da dobijamo mogućnost otvaranja pregovora i kad se otvore pregovori, onda se unazadimo, pet koraka nazad, mislim, isto kao smo prokleti, ne znam šta se dešava. U svakom slučaju, mi ćemo iskoristiti svaku moguću priliku i sinoć smo na večeri zaista jako dugo razgovarali o tim svim unutrašnjim stvarima. Vučić je dao savjeti novinarima. Evo vama novinarima da ja kažem nešto. Nemoj da klimate glavom na sve zato što ćete sutra da tražite plate oko svega. Ja Mileta i Republiku Srpsku ću uvek da podržim u svemu. Samo pustite, nemojte samo da gledate kako će da bude Mile sad ovom izjavom, mogu da mislim šta će, kako će to da izgleda tek u četvrtak kad bude govorio na Trgu Krajine, ali nekoliko više ubijeno Srba u Sarajevu za vrijeme opsade nego što je stradalo u Srebrenici. Ali to za Srbe ne postoji pravda. Srebrenic je svakako počinjen užasan zločin i nije nikakav bio problem da dođe neko i da pokaže i pijetet i žaljenje i sve drugo. Svi su odgovarali. Ali vas samo molim, nemojte da izmišljate i nemojte da špekulišete oko presuda koje nisu takve kakvim ih vi predstavljate. Zahvaljujem. Delegacije se nakon obilaska sajma uputile na radni ručak koji je bio na različitim lokacijama. Kako smo neslužbeno saznali, taj dio protokola je bio odvojen pa nije došlo do susreta Plenkovića i Vučića. Koliko je Mostarski sajam značajan za gospodarstvo Bosne i Hercegovine, koliko može pridonijeti njegovom razvoju, ali i nekim političkim temama, za naš dnevnik govori ministar vanjske trgovine i ekonomskih odnosa Bosne i Hercegovine Staša Košarac. Evo, gospodine Košarac, koliko ovakvi sajmovi zapravo znače za gospodarstvo, općenito za Bosnu i Hercegovinu? Mislim da je značajno i važno učest na ovim sajamskim manifestacijama. Ono što je karakteristika grada Mostara upravo da postaje prepoznatljiv kao mjesto okupljanja poslovne zajednice, ne samo u BiH nego i u regionu. I cijenim da organizacija sajamskih manifestacija jeste dobra prilika za razmjenu iskustava prije svega poslovne zajednice, kako iz Bosne i Hercegovine, tako i iz regiona. I mislim da primjeri kao što je Mostar, kao što je Summit energetike Trebinje ili Balkan Solar Summit u Banja Luci, upravo govori o tome da upravo u samoj Bosni i Hercegovini, jednako i u Srpskoj federaciji BiH, ima potreba da na jedan kredibilan način pokažemo sposobnost da apsorbimo različite iskustva i da postanemo mjesto dobrog dijaloga za razvoj poslovne zajednice kako Srpske, tako i federacije, ali rekao bih i regiona. Evo, to nosi određenu političku dimenziju, lideri Zapadnog Balkana su maltene, ajmo reći, svi ovdje, prilika za razgovor za neke i političke teme. Pa naravno, mislim da je svima nama ambicija da razvijemo politiku mira, tolerancije, razumijevanja, dijaloga prije svega i mislim da upravo u tom smislu sam Mostarski sajam potvrđuje već iz godine u godinu da mjesto, ne bih rekao samo razgovora privrednika, nego i rekao bih i političkog dijaloga u regionu. Evo, za kraj, koalicija na državnoj razini, je li na staklenim nogama, što se događa, što možemo očekivati? Pa ne bih rekao da postoji koalicijski kapacitet, postoji činjenica da se savjet ministara sastavlja s jedne strane, s druge strane vidljivo da dio strukture iz Federacije Bosne i Hercegovine jeste zarobljen politikama stranaca i stavovima stranaca. Mislim da je veoma značajno i važno ostati na principima dogovora iz Laktaša da rješenja u Bosni i Hercegovini se prije svega mapiraju i definišu kroz dogovor izabranih legitimnih predstavnika sva tri konstitutivna naroda bez utjecaja stranaca. Ponovo o izborima za Hrvatski sabor u 11. izbornoj jedinici. Po prvi put glasanje za sabor održava se i u gradu Orašju, s obzirom da je tamo otvoren Hrvatski konzulat. Kako je u gradu na Savi protekao prvi izborni dan, provjerila je naša ekipa. Biračka mjesta u Orašju otvorena su u sportskoj dvorani školskog centra Fra Martina Nedića, a aktivno su registrirana 10.253 birača. Birališta su na vrijeme otvorena, sve u redu. Imamo 4 biračka mjesta, 3 su biračka mjesta za osobe koje su s prebivalištem na ovom području. Oni glasuju znači na 3 biračka mjesta, a na 4. biračko mjesto je predviđeno samo za one koji imaju prebivalište u Republici Hrvatskoj, a danas i sutra se zatiču ovdje pa su se prethodno registrirali za glasovanje. Oni koji se nisu registrirali, a žive ovdje, znači nemaju prebivalište u Hrvatskoj, vrlo jednostavno, znači dođu ovdje i zatraže jednu potvrdu za glasovanje, pričeka se 2-3 minute i mogu glasovati. Nije bilo nikakvih ni problema, ni nedoumica, sve je u redu i nadam se da će tako biti i sutra.
Otvaranje konzularnog predstavništva Republike Hrvatske u Orašju prošle godine Hrvatima iz Posavine znatno je olakšalo izlazak na izbore, s obzirom da su ranije morali putovati u Tuzlu kako bi ostvarili svoje biračko pravo. Puno je lakše, morali smo napojići autobusom i organizirati se. Ovo je bolje, ipak nije daleko autom doći. Prije smo morali ići autobusom i kolima i svakako izgubiš čitav dan, a ovo nam je sve za 10 minuta obavimo. Pitali smo birače i što očekuju od parlamentarnih izbora u Hrvatskoj i što će oni donijeti Hrvatima u Bosni i Hercegovini. Treba da se poboljša i do sad je bilo dobro, ali treba bi još bolje. Kaže, idemo napred, ne nazad. To je moje očekivanje. Očekujemo poboljšanje stanja Hrvata u Bosni i Hercegovini, prvenstveno liječenje ovi malo stariji koji smo mi tamo i kao što i do sad bilo. Svoje biračko pravo iskoristio je i gradonačelnik Orašja Marijan Oršolić, koji je izrazio zadovoljstvo što je u gradu na Savi po prvi put omogućeno glasovanje za izbore u Hrvatskoj. Očekivanja da ćemo dobiti u Hrvatskoj legalnu vlast koju će narod potvrditi. Ta vlast bi trebala dovesti do daljnjeg boljitka i Republike Hrvatske, ali i do daljnjeg boljitka Hrvata u Bosni i Hercegovini. Mi ovdje u Orašju posebno također očekujemo više pomoći, a i do sad smo imali pomoći, ali više pomoći, koje bi nam pomoglo da nam se, ono što je naša želja ovdje najveća, vrati što više mladih koji su odšli vani. Birališta u Orašju otvorena su i sutra u vremenskom periodu od 7 do 19 sati. Hrvati Srednje Bosne glasuju u Vitezu, u kojem se nalazi konzularno predstavništvo Republike Hrvatske. Biračka mjesta otvorena su na vrijeme, problema nije bilo. Iako radni dan, dosta dobar odaziv hrvatskih birača u Vitezu, gdje jutro su 7 sati u prostorijama osnovne škole otvoreno 5 biračkih mjesta. Sve u redu, sve je regularno, ima ljudi, jutro nije bilo nešto gužve, sad u zadnjih sat vremena nešto ima malo gužve, tako da ok je sve. 7975 je registriranih birača za glasovanje u Vitezu, a hrvatski državljani s prebivalištem u Bosni i Hercegovini glasuju za 3 od 151 zastupnika u Hrvatskom saboru, koji se biraju iz 11. izborne jedinice. Očekivanja sam da će ipak neko ući u sabor Republike Hrvatske i da podržava nas Hrvate u Bosni i Hercegovini i da će nam omogućiti opstanak i bolji život. Ide sve po planu. Evo, potvrda mi fali za ženu, pa evo, sam se sad uzeo potvrdu. Ide sve, sve ok, nema gužve. Malo je problem za parking, ali Bože moj. Kako dan odmiče, dolazi sve više ljudi. Mada što se tiče organizacije i svega, izbor protiče u najboljem mogućem redu. Dobro je organizirano, ljudi se snalaze i već su upućeni oko registracije i svega toga, tako da za sada ne vidimo problema. Pa kako vidim, prilično ok, prilično uredno. Došao sam obaviti građansku dužnost, ja bih rekao čak i privilegiju. Evo, ponosan i sretan da kao Hrvat iz Bosne i Hercegovine imam priliku glasovati i na izborima za Hrvatski sabor, ali i generalno i za Europski parlament. Tako da, evo, smatram da to nije samo obveza, nego i privilegija. Osjećamo da nam je to dužnost građanska i svaki glas je rezultat nekog boljitka. Dužni smo kao građani Hrvatske, kao građani Bosne i Hercegovine dati svoj glas da bi se nastavila suradnja i mnogi projekti koji i dan danas donose dobro Hrvatima u BiH i u Hrvatskoj. Svi oni koji danas nisu stigli glasovati mogu i sutra od 7 do 19 sati. U konjičkom mjestu Trusina se na današnji dan 1993. godine dogodio zločin koje su počinile postrojbe armije BiH. Za zločin su na zatvorske kazne osuđena petorica pripadnika armije BiH, no pravda nije zadovoljena jer smatraju preživjeli mještani moraju odgovarati i njegovi nalogodavci. Blago onomu koji i u ratu sačuva minimum časti i dostojanstva. Toga pak kod pripadnika postrojbi armije RBiH na današnji dan prije 31 godinu nije bilo. Podlo su ucijenili hrvatske branitelje koji su stražarili iznad svojih kuća. Nikakve borbe do tada nije ni bilo. Kako će im pobiti žene i djecu ukoliko se ne predaju? Kad su se predali, onda su ih onako hladno pogubili pred tim ženama i djecom. Toliku neljudskost teško je shvatiti.
tatu, strica i strica sina, pa i ovi trlje, svi su mu rođaci. Osjećam se svake godine isto, pa teško, faza. Ja sam bila, otišla sam najzadnja, sam izišla sa djecom ovdje, sam bila kod mame i onaj, otišli smo prije na tjedan dana, jer trebala sam roditi, ja sam rodila prije na dva dana, nešto mi je tata poginuo, čerku. Kad ste dobili tu informaciju? Tu informaciju sam dobila čim sam izišla iz bolnice, na radiju sam čula da su upali u selo Trusnu. I tako da proživila sam svašta. Do sada su petorica pripadnika armije RBIH osuđeni za zločin u Trusini na zatvorske kazne od 15 do 5,5 godina zatvora. Ali pravda nije ni izbliza zadovoljena, jer smatraju preživjeli mještani moraju odgovarati i nalogodavci svirepe likvidacije civila i zarobljenih branitelja, što je po Ženevskoj konvenciji teški ratni zločin. Tako razmišljaju i predstavnici udruga proisteklih iz Domovinskog rata općine Konjic i Hercegovačko-neretvanske županije. Uz poruku mira šaljemo i poruku, odnosno poziv svim institucijama, prvenstveno tužiteljstvu i sudu Bosne i Hercegovine, da napokon procesiraju i nalogodavce ovoga zločina, odnosno one koji su na neki način zasigurno znali za ovaj zločin, odnosno mogli su ga spriječiti ili su bili oni koji su to naredili. Svi znamo da je ovdje pet osoba optuženo i osuđeno za ovaj ratni zločin, nažalost za razliku od nekih drugih mjesta gdje su na isti dan dogodili ratni zločin, gdje je po nekoj zapovjedno odgovornosti osobe su odgovarale, ovdje u mjestu Trusina za ovaj zločin još nitko nije odgovarao po zapovjedno odgovornosti. Evo. Ovaj zadnji mi trebamo tražiti pravu do istinu. Institucije trebaju da rade svoj posao, jer bez istine i bez pravde nema ni trajnog mira. Znači, onog momenta kad budu svi procesuirani i svi osuđeni zločini u našoj državi Bosni i Hercegovini, onda će, nadamo se, izgrađivanje mira biti puno lakše i puno brže. Za dušu pogubljenih hrvatskih civila i branitelja u Trusini molilo se u crkvi Svetog Ante na Žitačama, ali molilo se i za pronalaženje snage iz dana u dan, strpljivo, jobovski, za oprost onima koji su dobro znali što čine. U Ahmićima kod Viteza obilježena je 31. godišnjica zločina nad Bošnjacima. Tom prigodom održana je komemoracija na kojoj su sudjelovali brojni domaći i strani dužnosnici, a tijekom koje je prikazan i film o zločinu u kojem je ubijena 161 osoba. Poslije komemoracije otkrivena je spomen ploča na Memorijalnom kulturnom centru Ahmići, koji je nazvan po bivšem zapovjedniku britanskog bataljona Bobu Stewartu. U sklopu obilježavanja godišnjice zločina organizirana je i simbolična šetnja Put istine i sjećanja od Viteza do sela Ahmići. Zbog ovog zločina Dario Kordić na sudu u Hagu je osuđen na 25 godina zatvora. I govoriti i prenositi istinu je najveći lijek, kako reče evo i naš ministar, za pomirenje i povjerenje. Sutra se u Mostaru igra uzvratna utakmica polufinala nogometnog kupa Bosne i Hercegovine između Zrinskog i Sloge. Tom prigodom održana je i konferencija za medije. Trener Zrinskog, Željko Petrović, pozvao je navijače na stadion. Moramo da ubacimo sveže igrače, ovaj koji treba da dadnu gas, da ne upotrebljamo više riječ o ranje, jer je bilo na zadnji derbi, da damo gas, jer je zahtjevna utakmica, oni igraju jednu zatvorenu formaciju, i traže iz prekida, kornera, jer imaju visoke igrače. Teška ekipa za dobit, ali mi smo domaćini, mi smo Zrinski, mi želimo u finale, mi želimo da odbranimo kup kao sve što dolikuje ovome klubu, tako da nadam se sutra ničemu drugom samo pobjedi.
Pobjednika sutrašnjeg dvoboja u finalu čeka banjalučki borac koji je u polufinalu izbacio momčad Širokog Brijega. Još jedna vijest iz sporta pred sam kraj. Neslužbeno se doznaje da će Sergej Barbarez preuzeti klupu, odnosno postati novi izbornik nogometne reprezentacije Bosne i Hercegovine. Ta vijest još nije službena. Čeka se objava i Nogometnog saveza Bosne i Hercegovine. Gledali ste Dnevnik. Hvala na pozornosti. Doviđenja.